iz Zagreba. Ponovo, na ovom prekrasnoj manifestaciji. Hvala vas da što me zoveš svake godine. Evo, prošle godine sam imala nezgodu sa vremenom. Uglavnom nisam mogla doći, pa evo me opet, tako mi je drago da sam tu. Mislila sam da slučajno neće opet neko nevrijeme biti ovaj dan. Evo, dakle, tema, prekrasna tema ovogodišnjeg festivala je zapravo ljubav, ljubavna poezija. A moja tema je terapijsko pisanje, odnosno, kao i pretprošle godine, biblioterapija. Zapravo to je jedan krovni naziv za sve ono čime se zapravo mi u udruzi Balans centra za biblioterapiju i bavimo. Ono što ja sam razmišljajući zapravo dolazeći ovamo, nemam neku pripremljenu prezentaciju, reći ću vam i zašto. Dakle, razmišljajući o vama kao publici, razmišljala sam zapravo zašto netko dolazi na predavanje o terapijskom pisanju. Odnosno, razmišljala sam o vama kao ljudima koji će doći i slušati me danas. Naravno, ja bih najradije čula od vas što, evo, recimo, očekujete od ove teme i zašto ste tu. Evo, zanima me. Što vas zapravo zanima i što želite čuti? Naravno, ja imam neke pretpostavke, neke odgovore, s obzirom na to sam i pripremila ono što ću vam reći. Ne morate, naravno, to govoriti. Ne tražim da se izlažete, ali želim reći samim time što dođete na ovakvu temu, odnosno želite slušati ovoj temi, pretpostavljam da doista nešto već o tome znate, odnosno da vas je nešto potaknulo na razmišljanje o tome. Tak. Odnosno da smo već po tome zapravo nekako bliski i da imamo nešto zajedničko. Što je zapravo potka svakog pisanja i svega onoga što književnost jeste. Ja u ruci držim knjigu koju sam nedavno morala predstavljati, odnosno pisati recenziju. To je prekrasna knjiga Journal to the Self, autorice Kathleen Adams. Radi se o Amerikanki koja je još 86. godine zapravo potaknula jedan cijeli projekt pisanja, odnosno danas se to naziva terapijskim pisanjem, a tada 86. godine to je bilo slabo poznato i ona je zapravo stvorila jedan koncept terapijskog pisanja. Cijela knjiga zapravo nije sad da je reklamiram iz nekog razloga, trebate kupiti, ali želim vam zapravo početi s njom jer je ona trenutno aktualna u mom životu i čitala sam je pripremajući se za ovo predavanje. Prvo, o čemu ova gospođa govori? Recimo konkretno, terapijsko pisanje ili journal writing je dnevničko zapisivanje. Možda ste pisali dnevnike nekada u djetinjstvu, jeste kao dječaci, djevojčice, možda ste vodili nekakve male dnevničke zapise, pa recimo znao vam se dogoditi da ne znate o čemu ćete taj dan pisati. Naprimjer, staviš datu, pa dragi dnevniče, ono, probudila sam se, išla sam u školu, ajmo, o čemu još trebam pisati, jel da? I vam se to nekad dogodilo, jel tako? Znači, zapravo nekada se nađeš pred tim papirom zapravo bez ideje o čemu bi mogao ili mogla pisati. Kathleen Adams je upravo zato razvila cijeli jedan sistem vježbi terapijskog pisanja koji te potiče zapravo kad staneš u toj jednoj nemogućnosti da napišeš nešto, a uvijek imaš nešto za napisati kad si dijete, kad si odrastao, zapravo razvila jedan sistem vježbi koji uvijek otvara tu kreativnost. A zapravo se svodi na to, dakle, kad bi se sad pročitali cijelu ovu knjigu, ne moram je više držati, ali držim što sam sama tu pred vama, ali ugodno se osjećam ovdje. Dakle, kako zapravo otvoriti tu kreativnost? To je ono pitanje kad se nađeš pred bijelim papirom, što, o čemu ću ja zapravo pisati? Ono što i ova autorica i mnogi autori iz područja biblioterapije objašnjavaju što se zapravo događa ljudima pred tim bijelim papirom je otprilike kao i ono što nam se događa pred drugim ljudima kad želimo izraziti sebe. Pomislimo isto kao što u susretu s drugima ponekad mislimo da naše riječi nisu dovoljno zanimljive drugima, da mi sami kao osobe možda nismo zanimljivi, pa možda to nikog neće niti zanimati. Zašto bi nekog zanimalo kako živi jedna profesorica književnosti u nekakvom svom svakodnevnom običnom životu? Drugim riječima, mi se pred papirom zapravo nalazimo, a to je tema zapravo terapijskog pisanja, mi se pred papirom zapravo nalazimo pred sobom. I to je taj jedan čudesni trenutak kad zapravo ispisujući sebe
dolazimo ponovo do sebe. Jesmo li mi zanimljivi? Jesmo li mi zanimljivi zapravo? I kome smo? I kome smo zanimljivi? Ja ponekad pomislim, imam nekakve svoje uzore u nekim avanturistima. Recimo, pratila sam Davora Rostuhara godinama, 20 godina doslovno, njegovu literaturu. Možda znate o kome se radi. Dakle, jedan od naših najpoznatijih pustolova, prekrasno piše, pa onako zgodan, šarmantan, zanimljiv, putuje po svijetu i tako dalje. I misli se, pa to je to, to je to. Jednostavno imaš to u sebi, hrabar si, ideš, putuješ po svijetu, radiš neke stvari koje voliš. I onda zapravo stanem pred svojim životom i pa čekaj, radim li ja stvari koje volim? Moram li ja putovati da bih bila nekome ili nečemu zanimljiva? Opet pronalazim u literaturi primjere ljudi koji su zapravo ispisivali sebe iz nekih najobičnijih svakodnevnih stvari i meni su ti ljudi jako zanimljivi. Upravo zbog toga što pronađu u svakodnevici neku perspektivu koja je jedinstvena i samo njima svojstvena. Pa zapravo, ono što, kako sam ja to sebi kad sam podvukla crtu nekako je rezimirala u svom osobnom životu i profesionalnom, da je zapravo upravo zanimljiva ta unutrašnja perspektiva. Kako mi zapravo vidimo svijet. Ta jedinstvena perspektiva, samo što smo mi ponekad doista uvjereni da je to nezanimljivo drugima. Zašto bi nekog zanimala moja perspektiva? Sigurno će više zanimati perspektiva, ne znam, Davora Rostuhara ili Julijane Matanović ili već nekih ljudi koji su se okušali i usudili se izraziti sami sebe. Doista svi smo zanimljivi. Svi smo zanimljivi. Sad, kako zapravo, zbog čega je baš pisanje terapija? Evo, s obzirom da ja vama sada pričam, krenut ću, naravno, očujem taj odjek u vama, inače ne bih mogla niti komunicirati s vama, ali reću vam nešto zapravo o sebi, onome što radim, dakle, ponavljam gradivo od prije 2 godine, ali možda će vam ovo biti interesantno. Zapravo, vezano je i za ovu temu terapijskog pisanja i općenito važnosti pisanja i čitanja danas. Mi se u udruzi bavimo biblioterapijom i poetskom terapijom i vodimo razne radionice. Recimo, jedna od najzanimljivijih i nama i našim polaznicima je radionica koja se zove Biblioterapijski laboratorij, a radi se zapravo o 6-mjesečnom ciklusu terapijsko-iskustvenih radionica koji su jako jednostavne. Zapravo, mi osmišljavamo uvodnu vježbu, pronalazimo jedan zanimljiv tekst kojeg čitamo, razgovaramo o njemu i imamo jednu završnu vježbu na kraju tog našeg razgovora. Vrlo, vrlo jednostavan koncept. 6 mjeseci se nalazimo sa jednom grupom i nakon 6 mjeseci se zapravo rastajemo. Cijeli proces od odabira teksta do razgovora i nekakvih zaključnih ili uvodnih i zaključnih vježbi je, kako kažem, jako jednostavan. Zapravo, naši polaznici kažu, pa mi samo razgovaramo. Mi samo razgovaramo. I to je čudesno zapravo kako mi samo razgovarajući dolazimo do sebe i dolazimo do drugih ljudi. Možete zamisliti kakav kroz taj razgovor zapravo kako dođeš do čovjeka da zapravo nakon 6 mjeseci najprije ne želiš se rastajati od te grupe, osjećaš se duboku povezan sa svim ti ljudima, svi smo ostali povezani profesionalno ili osobno, razvila su se neka duboka prijateljstva, razvile su se neke suradnje, jednostavno stalno tražimo jedni druge i osjećamo nakon tih 6 mjeseci da smo doista bliski jedni drugima. Zašto? I razgovaramo, imamo tu taj jedan refleksivni moment nakon svake radionice i svi zapravo nekako pokušavamo i sebi i teoretski objasniti što se tu dogodi, koji je to magični trenutak kad ti zapravo razgovarajući o tekstu, kako razgovarajući o tekstu susretneš drugog čovjeka? Naravno da je odabir teksta jako važan, da se razumijemo, to je jasno, nećeš doći s bilo kakvim tekstom, ali kad već dođeš s jednim tekstom, što se zapravo dogodi? Kako se mi to povežemo? Pa zapravo stvari su vrlo jednostavne. Mi zapravo razgovarajući o likovima, o situacijama, uvijek govorimo sami o sebi. S tim da nas zapravo književnost i štiti na jedan način. To je taj biblioterapijski dio gdje ti si zapravo zaštićen tim sadržajem, a istovremeno se polako i koliko ti treba, dovoljno lagano se možeš izlagati
izlagati samoga sebe drugima. S tim da uvijek, zaista uvijek možeš zadržati one dijelove sebe skrivenima koje ne želiš drugima pokazati. I taj osjećaj da ti zapravo preko teksta možeš govoriti o sebi, a da je to jedan neinvazivni način govora, te oslobađa. I svaki put malo više puštaš ljudima, onaj koji želi čuti, čuće, a u takvim grupama ljudi žele čuti jedni druge. I doista, doista izoštri sluh jedni za druge na taj način da slušaju ono što jedan govori, pa se nadovezuju, nadopunjavaju i tako dalje. Ali se događa također još jedan čudesni moment, a to je da mi između susreta, recimo mjesec dana, i dalje ostajemo povezani jedni s drugima. Kako? Ne znam, možda ili neko možda bio član neke čitateljske grupe ili još uvijek je. Evo, ručice gore, molim vas, koji je član čitateljske grupe? Evo ga. Vi koliko se često sastajete? Jednom mjesečno. Mislite li da je to dovoljno? Pa mi se u međuvremenu čujemo. Kako, na koji način je ovako prijateljski? Pa imamo WhatsApp grupu, ponekad odemo i na kavu, ponekad u kazalište, ali da. Baš povezanost. I ta grupa postoji već 10 godina. Evo, 10 godina. 10 godina, evo, možete uskočiti ovako sa svojim iskustvom. Mi smo imali grupu 5 godina i isto tako nekako imali smo osjećaj u tih mjesec dana kad smo razgovarali o tome. Pa da, ali ja cijelo vrijeme razmišljam na neki način o vama. Dok čitam sljedeću knjigu, promišljam o tome kako će to vidjeti Iva, kako će to vidjeti Ana, kako će tu knjigu pročitati, ne znam, Anita. Drugim riječima, ja zapravo čitajući s drugima i razgovarajući o tekstu, zadobivam mogućnost da stvari gledam iz 5 različitih perspektiva. I to je, kad pogledate, recimo, kad bi neuroznanost jako puno govori o tim stvarima, to je zapravo takva jedna fantastična mogućnost ljudskog mozga. Da ti stvari istovremeno možeš promatrati iz 5 ili 7 ili 8 različitih perspektiva. Neke su možda za nijansu drugačije od tvoje, a neke su potpuno drugačije od tvoje. I to te uvijek iznenadi. Pa kako ova žena vidi tog lika? Pa zašto ja vidim na ovaj način? Ona bi... Svi govorimo iz svog vlastitog iskustva, ali zapravo u takvoj jednoj skupini koja razgovara o tekstu, koja ima i taj odnos povjerenja, stvori mogućnost da ljudski mozak zapravo funkcionira sa 5, 7, 8 različitih stajališta i ti se toliko zapravo proširuješ kao čovjek, odnosno dobivaš takvu jednu mogućnost kakvu zapravo samo ljudsko biće ima. Dakle, za sada barem znamo da samo mi imamo tu mogućnost da vidimo stvari iz različitih perspektiva i da zbog toga razvijamo i suosjećanje i razumijevanje svih tih perspektiva. To nas čini ljudima i to je, ta mogućnost zapravo djeluje terapijski. Kad ti možeš stati u cipele drugog čovjeka, voljno stanem u tvoje cipele i promotrim svijet iz svoje perspektive. Mi zapravo ni ne znamo što se događa u tom trenutku. Nemoguće je procijeniti to na nekoj duhovnoj ili emocionalnoj razini. Znamo da imamo velike benefite od toga. Samo od razgovora, nešto ću kasnije reći o pisanju. Imamo nevjerojatne benefite od toga, ali nitko ne može izmjeriti taj benefit. To nije nešto znanstveno provjerljivo i tu postoji jedan mali problem kod, recimo, mjerljivosti biblioterapijskih procesa. Mi evidentno osjećamo boljitak, mi se osjećamo povezani s drugim ljudima, osjećamo da dobivamo sugovornike, da se doista na dubokoj razini povezujemo sa drugim čovjekom. Ne možemo to izmjeriti, ali to što ne možemo izmjeriti ne znači da to ne postoji. Tako je sa svim velikim i važnim stvarima, kao što su, ne znam, i Bog ili ljubav i tako dalje. Ne, nije mjerljivo, ali postoji, tu je i mi to osjećamo. Ali želim reći, doista osjećamo benefite. Od samog tog povezivanja kroz razgovor. To osjetite kroz jednostavne razgovore o tekstovima koji ste pročitali, pa podijelite to s prijateljima i već kroz to se možete snažno povezati. E sad, što se dogodi kad, recimo, u razgovoru, recimo u našim biblioterapijskim radionicama, mi imamo neke momente kad zaustavimo tu priču, odnosno već smo nešto rekli, i uđemo u jednu vježbu pisanja. Što se tu zapravo dogodi? Sve ono o čemu smo razgovarali sada se na neki način fokusira. Jer pisanje zapravo fokusira
sadržaj našega života. Evo, ako krenete recimo samo opisivati jedan dan, vi ćete prirodno učiniti nešto što morate učiniti kako biste uopće počeli pisati. Sabrat ćete, odnosno pregledat ćete svoj dan, evo sad bacimo pogled na ovaj dan iza, želim nešto o njemu napisati. Prirodan proces je da zapravo ja sad pogledam, aha, što je u mom danu bilo značajno, kako je taj dan počeo, koje su zapravo ključne točke tog dana. Ja moram zapravo u pisanju nešto sažeti. Recimo, jedna od vježbi koju Kathleen Adams predlaže je sažimanje onako cijelog svog dosadašnjeg života u nekakve ključne trenutke. Doslovno u natuknice. Rodila sam se, odselila sam se. Vidjet ćete, recimo, ako napravite takvu vježbu, vidjet ćete točno koji su kameni temeljci vašeg života. Čak i ako ne želite da neki je na tom mjestu, ako se radi o nečem ružnom, ali to je tu. To je tu. I samo tako sažet život već govori jako puno o individualnosti svakog života. Dakle, pisanje nas jako fokusira. Traži od nas da mi zapravo saberemo sebe, da se povežemo sa sobom i traži da sažmemo nekako sadržaje svog života i da ih svedemo na ono bitno. E sad, koliko puta recimo danas mi čujemo da mladi ljudi ne mogu više razabirati bitno od nebitnoga? Jeste čuli tu rečenicu u zadnje vrijeme? Da. I što mislite, što je razlog tome? Evo, čisto onako, ne mogu razlučiti bitno od nebitnoga, količinu nečega. Što mislite, evo, nije vezano za terapijsko pisanje, što mislite, što je razlog tome? Doista se to događa. Mi se s tim svaki dan u školi susrećemo. Što mislite, zašto oni sad teže razlučuju bitno od nebitnoga? Previše informacija. Tako je, previše informacija imaju. Zapravo, da, nemaju vremena sabrati to. Nemaju vremena reći, meni ovo treba, ovo mi ne treba. Ovo mi je važno, ovo mi nije važno. Zato što te informacije kao na zaslonu jednostavno prolaze. Ali one nisu prorađene. Kad nešto samo prolazi kroz nas i kad mi to prerađujemo, to su dva različita procesa. Mi smo još generacije koje su naviknute prerađivati stvari. Ponekad ih čak i previše prerađujem, pa sam sebi dosadimo s nekim sadržajem. Ono, varimo doslovno tako neke sadržaje svog života. Ali taj proces je ono što recimo mladima danas nedostaje. Zbog brzine proticanja informacija, oni nemaju vremena proraditi neki sadržaj. I upravo zbog toga ne mogu razlikovati bitno od nebitnoga. Jer kad ti prorađuješ neki sadržaj, kad zapravo sabireš nešto u svom životu, ti zapravo radiš što? Ti stvaraš svoju priču. Bilo da si je napisao ili da si je stvorio u svojim mislima, ali ti tu priču imaš. Ti imaš priču od početka do kraja. Jer to je prirodan proces. Čovjek se povezuje sa sobom od rođenja do smrti. I ako promišljamo sebe, važni trenutak u svom životu, možda ćemo i drugačije vidjeti svoju priču. U jednom trenutku će biti potpuno drugačija jer smo se mi promijenili, ali ako smo preradili taj sadržaj, mi ćemo je imati. I onda ćemo moći reći da je sve u našem životu smisleno povezano. Zašto je to važno? Vi najbolje znate zašto je to važno, zato što postoje bolni trenuci u našim životima. Postoje na prvi pogled besmisleni trenuci u našem životu. Postoje trenuci kad žalimo za onim što smo propustili. Kad žalimo čak za 20 ili 30 godina propuštenog pod navodnike života. Kad se nađemo u nekoj životnoj situaciji kad kažemo, a što sam ja zapravo radila svih ovih godina? Evo, ne znam je li vam poznat taj osjećaj, ali ja mogu podijeliti to s vama, jer to je ljudski i to je normalno. Ja sam se našla u jednom trenutku u životnoj situaciji. Da, ja sam napravila sve što sam napravila, ali je li to ono što sam ja istinski htjela? I to je, i zašto ja nisam radila ono što sam baš ono iz petnih žila htjela? A ja sam od uvijek kao dijete htjela svirati i pjevati. Znači, to je bila moja tako intimna potreba, ples, pjevanje i sviranje. Znači, to je bilo tako duboko u meni, jednako kao i pisanje, ali ne tako intimno povezano sa mnom. Jer jednostavno moje biće je tražilo tu drugu vrstu izražavanja.
Dakle, između ovoga nekako me život nosio u tom smjeru i onda sam u jednom trenutku rekla, ok, sad je dosta, to je bilo prije 3 godine, i rekla sam, ja sad počinjem ponovo svirat, počinjem ponovo pijat, počinjem ponovo plesati, to je to, nema dana da to više ne radim. Ali mi dođu trenuci kad kažem sebi, pa zašto to nisi radila posljednjih 30 godina? Ja se pitam, a što sam sve mogla napraviti? Da sam 30 godina svirala, sam 30 godina plesala, da sam, ne znam, sad me već malo tu boli nekakav viši jatikus, pa sad mi već to smeta, a možda nisam u pravo vrijeme krenula. E, to je to pitanje. I kad dođeš do tog pitanja, možeš pomisliti, kao što mnogi ljudi pomisle, ma sve je obilo bez veze. Glupi moj život, pa kako sam glupa, i počne samo kritika, počne odbacivanje tog dijela života itd. Međutim, zašto bismo odbacili taj dio? Mi ga možemo baciti ponovo pogled na sve to i moliti Boga da sve to ima smisla i da će se sve to lijepo povezati, odnosno pronaći novi fokus u novoj aktivnosti, jer to tako doista je. Ako dopustimo životu da on sam sebe gradi, on zapravo uvijek crpi svoje resurse i sve ono što sam ja radila zadnjih 30 godina, svaka promišljena stvar, svaka doživljena stvar, svaki susret, sve što je bilo doista ima smisla. Samo treba dati vremena da se to otkrije i ponovo bacati stalno tu, raditi tu refleksiju prema svom životu. I to je ono što zapravo stvara našu životnu priču. Ako damo vremena, ako pogledamo stvari, ako vidimo da vremena zapravo se ti elementi sakupe, onda sve ima smisla. Jer mi hoćemo, mi smo bića smisla. Čovjek je zaista biće smisla. Sve ovo što proživljavaš na ovoj zemlji, sve to nema smisla ako ti ne razumiješ da se u tome nešto krije što je i veće od tvog života. Što uopće ne možeš niti u potpunosti razumjeti. Dakle, ovo o čemu kad mi govorimo o terapijskom pisanju, terapijskom čitanju, zajedničkom čitanju, dijeljenju pročitanoga, mi se zapravo uvijek nalazimo na području duhovnoga. Području duhovnoga, a duhovno je ono što osvjetljava naš život, što zapravo daje smisao tom životu. U ovom trenutku ne mislim nužno na religioznost, premda naravno možemo u tome i vidjeti nešto religiozno, ako tražimo izvor iz kojeg smo potekli, nego mislim prvenstveno upravo na tu jednu dimenziju koja zapravo osmišljava naš život. I da se vratimo na pisanje, kad se nađemo pred običnim bijelim papirom, što se nama događa? Događa nam se cijeli taj jedan ogroman proces sabiranja. Moji učenici kad pišu zadaćnicu, ako nisu pripremljeni, oni, njihov mozak izgleda kao ogromna košnica u kojoj misli ono lete. Oni ne znaju kako ih smiriti. Ono, ajme, o čemu ću pisati. Jel tako? I djeca se jednostavno pogube totalno. Ta košnica, oni ne znaju tih svih pustih misli, onda stanu, ukoče se, ukipe se i kažu ja ne mogu ništa napisati. Ja ne znam o čemu ću pisati. O sve o čemu ja pišem je glupo i dosadno i tako dalje. Znači, to je sve proces. To je proces. Pisanje je proces. Čitanje je proces. Razgovor o pročitanom je proces. Sve ovo što vas zanima, a pretpostavljam da ste tu, i što mene zanima, sve je procesualno. Ako volite ovakve stvari, onda volite stvari u procesu. Onda niste od onih kratkih, efektnih stvari koje vam nudi ovaj svijet i kaže evo, dođi na jednu radionicu i sve će biti u redu. Riješili smo probleme. To tako ne funkcionira. Da, mi svi znamo da je život proces i kad se recimo posvetimo jednom ovakvom terapijskom pisanju, ja se sad pripremam na pisanje ovog dnevnika. Ako želite tako nešto saznati, odite jednostavno, ako čitate na engleskom journal writing, ima jako puno dobrih naputaka što raditi, kako pisati. Doslovno si želim dati priliku istraživati različite dijelove svoje osobnosti, ulaziti u dijalog sa nekim dijelovima svoje osobnosti, što je recimo isto jedna od tehnika ovog pisanja. Osobito mi se to sviđa. Recimo, nedavno sam naišla na vježbu u kojoj zapravo pišete, a možete i to napraviti, nekim nevoljenim dijelovima sebe. Ono, ne volim svoje ruke, ne volim svoje noge, ne volim svoj trbuh, ne volim svoje čelo itd. I uđite lijepo u dijalog sa nevoljenim dijelom svoga tijela. Jako zanimljivo iskustvo, jako zanimljivo iskustvo, i pustite zapravo tom dijelu tijela da vam odgovara.
Nevjerojatno kakav efekt dobijete. Zapravo, svi ti nevoljeni dijelovi naše osobnosti, bilo da se radi o fizičkom tijelu, ili su nama neka vrsta zaštite, ili su nam neka vrsta sukoba sa samim sobom ili sukoba sa svijetom, sve zapravo duhovno, emocionalno se manifestira i na odnosu prema našem tijelu, što ne znači nužno samo, ne mislim pri tome samo na mišljenje o sebi, jesi li lijep ili nisi lijep, nego doslovno na prihvaćanje samoga sebe. I onda kad uđeš u takav jedan dijalog, poslije toga malo drugačije vidiš, ne znam, svoj trbuh, svoja stopala, svoje noge, svoja koljena, svoja bedra i tako dalje. Sasvim drugačije počneš doživljavati sebe. Drugim riječima, pisanje je također i tehnika. Ako ja vam sad ne mogu predstaviti sve te tehnike, ali kad pričamo o terapijskom pisanju, to je zapravo tehnika pisanja koja se razvija, koju čovjek uči, kao i sve ostale tehnike, koja se može naučiti i koja se onda zapravo redovito treba i primjenjivati kako bi bila efektna. Ako je terapija, a sve terapije zapravo traže taj jedan kontinuitet, jedan proces gdje dobivaš vremena i daješ si vremena da počnu stvari dolaziti iz onog nesvjesnog, iz podsvjesnoga negdje vani. Evo, dobro, pričat ću vam još o nečemu, ali htjela bih napraviti jednu vježbu da ne pričam samo ja, samo ću trebati običan bijeli papir. Evo ovako, znači krenut ćemo, nećete se izlagati bez brige, ovo je stvarno jako, jako jednostavno, želim vam samo prikazati efektnost tog pisanja, pa evo svi će dobiti jednu pisaljku, malo da se povežemo kao grupa. Crne olovke, to se traži. Šalim se. Šalim se. Evo imate logo, super. Evo da vidimo samo zapravo, da vam ne pričam previše, ali ovo će stvarno biti jako jednostavno. Ali na tim jednostavnim stvarima zapravo najbolje vidimo kako stvari funkcioniraju. Evo ga. Voila. Molim. Evo ga. Bok. Moja vjerna publika. Ćao, dragi. Kako si? Evo ovako, znači ja ću dati sad osobi koja je s desne strane, ću dati ovaj bijeli papir. Dobro, ta osoba će napisati samo jednu riječ. U redu. Samo jednu riječ ili možda dvije riječi. Jabuka je. Ali doista pokušajte se povezati sami sa sobom, sa ovim sadašnjim trenutkom i zapisati onu riječ koja vam je u ovom trenutku neka vrsta teme. Ili nešto što vam dolazi kao tema. A kad to napravite, onda će sljedeća osoba nešto drugo napraviti. Tako ćemo se malo povezati. Evo, tako je. Ništa, samo s desne. Desna osoba, tako je. Evo, samo da vidite kako to funkcionira. Znači, razmislite, malo se prepustite tome. Evo, vi ste prvi. Nikakva velika odgovornost. Doslovno, jako jednostavna stvar. Evo ga. Dajte si malo vremena, ne morate odmah. Sačekajte malo. Ako ste zapisali, sačekajte malo tako da svi zapišu. Jeste zapisali? Još, neka, malo. Ne, nešto ćete napraviti. I sad, ako jeste zapisali svi svoje riječi, tako. Znači, osoba koju ćete predati, to će pretvoriti u neku vrstu rečenice. Dobro? Evo. Vrlo jednostavno. Dajte si vremena. Evo. Znači, predajte, osoba koju ste predali, pretvara. Molim? E što treba? Pukla je. Evo ga. Evo. Može, naravno. Izvolite. Nema veze. Ko će sad šiljiti olovku? Mada imam šiljilo u torbi. To učitelji uvijek imaju. Eto. Ali pustite. Stvarno si dajte vremena. Mi ćemo strpljivo čekati. Strpljenje isto je jedna od važnosti. Niste gotovi. Polako. Ništa. Evo sad malo probavljajte svoju rečenicu.
Da, malo si moramo dati vremena za ovaj proces. Na jednoj od prvih naših zajedničkih radionica, kolegica Iva Šišak i ja vodimo zajedno u bioterapijski laboratorij, Iva mi je rekla, ajme Ivana, što će biti ako se dogodi da svi šute? Taj trenutak kad ljudi šute zapravo je osobito nama u suvremenom svijetu jako čudan trenutak. Nema buke, nema vanjskih poticaja, nema neke muzike, niko ne vrišti sa strane, nego ljudi sjede i šute. Kojeg li čuda? A pa ništa, pustit ćemo ljude da šute. A čekaj, to dobro, to tako treba biti? Zašto to ne bi bilo dobro? Tako da, kad se mi zapravo primirimo, naravno ne možemo mi sad šutiti u 10 minuta, ali ako možeš onako se spustiti u sebe, šutiti sa drugima, to je znak da si dobro sam sa sobom i da možeš biti dobro i sa drugim ljudima. Pa čak i ako trenutno se ne osjećaš dobro. Dakle, u ovakvim situacijama se dogodi tišina i u nama i dogodi se tišina u drugima. Što ću ja sad napisati? Evo, malo ćemo kasnije ću vam još taj proces prokomentirati. Sad čekat ćemo još. Dakle, ako ste vi gotovi, vi slobodno si dajte još vremena. Slobodno. Nema veze, jedna rečenica. Ostali, neka, slobodno. Znači, kod ostalih, ako ste gotovi, jel tako, vi ste dva, samo dvoje, dobro. Ja ću sad uključiti još neku treću osobu. Ovdje imate samo dvoje, ovdje se samo dvoje. Da, ali ne morate, možete nastaviti zajedno. Znači, sad ponovo vratite papir ili dodajte trećoj osobi. Oni koji imaju tri u redu, neka bude treća osoba. Ok, dobro. E sad, treća osoba će napisati ispod toga također jedan stih, odnosno jednu rečenicu koja se nastavlja na ovo. Može. U redu. Oni koji su vratili sad ponovo pišu svoju rečenicu. Evo, vrlo jednostavna stvar. Da, vi nastavljate. Vas ste troje. Tako je. Molim. Journaling na engleskom. Aha. Da li to nije vezano sa ovim? To je dnevničko zapisivanje, kao journal writing, tako. Okay. To je kao pisanje dnevnika zapravo, ali ne na ovaj način gdje bilježimo cijeli svoj dan, nego zapravo imamo razne tipove vježbi. To je što vi kažete terapijsko ili... Tako je, zapravo to je terapijsko pisanje. Okay. Da, šta bi bio taj journaling što isto naiđem negdje? To je više onako neko nasumično. Pa nije zapravo, evo možda da svima to, poslije ću to svima, može. Evo samo da vidimo što je nastalo od svega ovoga. Je li treba nastavak biti ili nešto novo? Nešto novo. Mislim, vi nastavite na ovo, ali nešto novo. Mislim, nastavite jednostavno na ovo što je prije napisano. Uvijek nastavljamo na nešto, uvijek nastavljamo. Jednostavno nastavite na rečenicu, smislenu rečenicu na ovo. Što opet natrag? Ne morate natrag, dovoljno pa samo za ovu prigodu, samo da osjetite malo što se događa. Da. Samo da osjetite što se događa. Ovo je naravno zajedničko pisanje, ali vrlo se slična stvar događa i nama kad mi sami pišemo zapravo. Evo još malo. Ko je gotov? Zadnji red, jeste gotovi sa pisanjem? Dobro, završavam. Slobodno, dajte si vremena. Imamo mi vremena. Autobus ide tek u 9:40. Super. Rekao mi je vozač. 100% ja idem, ja vozim. Onda dobro. Onda znam. Znam da sam sigurna. Jeste li napisali svoju rečenicu? Odlično. Dobro, evo, bilo bi zgodno, ako naravno nije nešto jako intimno, a čisto sumnjam da je jako intimno, da pročitamo. Evo, hoćete vi pročitati? Sve tri? Da, tri rečenice. Evo možete, evo, molim vas, možete se samo podići da vas drugi vide. Da pače, godit će mi. E, tako, super. Zato bomo imala najviše pitanja. Dobro. Ljubav hrani sve moje praznine i upijem smisao. Riječ, dodir, pogled, puni me. A pa hvala lepo. Ljubav hrani sve moje praznine i upijem smisao. Hrani. Riječ, dodir, pogled, puni me.
Evo, prekrasna, prekrasna pjesma. Ne morate sad razmišljati, ajme moje nije tako dobro. Tako klinci, klinci uvijek tako, ajme, kako ću ja sad nakon ovih pročitati. Ne, ne, to nije stvarno bitno. To što ja kažem prekrasno, to ne znači da sljedeće neće biti zanimljivo. A evo, jedan jednostavan moment. Pogledajte koja ljepota je nastala iz tog jednostavnog momenta. Hoćete nam i pročitati? Evo ga. Karotida je nevidljiva, ali vidljivo utječe. Molim vas, evo, fantastično, fantastično. Znači, prva riječ je bila karotida, je li tako? Karotida je nastavak nevidljiva, ali vidljivo utječe. Fantastično, fantastično. Mi sad svi naravno čujemo i metafore u svem tome, je li tako? E to ću isto, baš želim da osjetite taj proces. Zapravo karotida više nije samo karotida, nego da ona sad postaje metafora. E sad, kako je ona postala čudesno metafora? To je tajna pisanja. Evo ga, možete nam pročitati, molim vas. Ovako, opala trešnja u travu. U travu pala slatka trešnja, crvena kao krv i slatka kao ljubav. Ajme, dajte mi tu trešnju. Jo, ovo je, kako je ovo strastveno. Opala trešnja u travu. U travu pala slatka trešnja, crvena kao krv i slatka kao ljubav. Ovo je kao haiku, ali ima ono strasti životne, ono, pa skoro ono erotično. Baš je, ja sam se sva naježila. Hoćete nam pročitati? Opala trešnja. Može, može za sve tri. More, more, more je uživanje, ljubav je odmor, to si ti. Brod, putovanje i nada u nešto lijepo. Aha, ovo je jedna ljetna. Evo sad ću pročitat ponovo. Da, malo nam je. Evo, pročitat ću ponovo. More, more, more i uživanje. Ljubav i odmor, to si ti. Brod, putovanje i nada u nešto lijepo. Ovo je kao ljubavno pismo. To si ti. More, uživanje, ljubav i odmor. Koji sam ja odmor sad osjetila dok ste vi to čitali, onako... Ti si to. Hvala lijepo, evo ga. Hoćete nam i pročitati? Šareni leptir je sletio na moje rame, zatreperio je krilima i otišao. Ah. A pa vidite, ljudi, mislim, ako ste mislili da poezija ne nastaje u ovom trenutku, prevarili ste se. Evo ga. Šareni leptir je sletio na moje rame, zatreperio je krilima i otišao. Ha. Isto onako kao nekakav haiku, ali sa puno, puno pokreta, puno ljepote. Evo, hvala. I zadnja grupa. Vratit ćemo se opet ovim tekstima, baš želim da o njima malo porazgovaramo. Kako su oni nastajali zapravo. I? Evo, zadnje. Slučajnosti su prilike za nešto novo i bolje. Vjerujem i mislim da slučajnosti ne postoje i za njih stoji stvoritelj. Wow. Otišli smo u područje duhovnoga, predivno da je i ta dimenzija izašla vani. Evo ga, hvala lijepo. Ekipa duhovnjaka koja nas pokriva iz zadnjeg reda, baš je to predivno. Evo. Da, da. Evo, ja ću samo malo zatvoriti, ovo malkice je bučno, ok. Da. Evo ga, slučajnosti su prilike za nešto novo i bolje. Jako puno optimizma u ovome ima. Vjerujem i mislim da slučajnosti ne postoje, iza njih stoji stvoritelj. Jedna prekrasna duhovna perspektiva koja daje povjerenje, apsolutno povjerenje u sve ono što se događa u našem životu. Ono potpuna je jedna prepuštenost životu. Da, recite, jeste li imali osjećaj da će nastati ovako lijepe pjesme? Je li tako? Ono neki prvi osjećaj... Što će sad, kako ćemo se mi sad spojiti, kako će sad ona ona dopisati, pa što mislite kako su nastajale ove pjesme? Kako su nastali ovako lijepi, kako su nastali ovako lijepi tekstovi? Što ste vi činili da bi nastalo ovako nešto lijepo? Evo, onako procesualno, zato što ako ja puno pričam, nećete osjetiti toliku dubinu, ali kratko je trajalo, 10 minuta. Što ste vi činili da nastane ovako lijepa pjesma? Da nastane ovako lijepi tekst. Evo, pokušajte samo ući u taj proces. Kad ste dobili ono što je jedna osoba napisala, o čemu ste razmišljali? O čemu ste sve razmišljali? Evo, kako se zovete? Zelena majica, zlato. Smiljana. Smiljana, o čemu ste razmišljali kad ste dobili prvu riječ? Eto, iskreno ja sam razmišljala o svojim
lijeve strane. Aha. Se vratila s mora i znam što za nju znači more. Mm-hmm. Eto, mm-hmm. Znači, najprije razmišljali ste o svojoj kolegici, prijateljici, jel' tako? Dobro, o čemu ste vi razmišljali kad ste dobili kao treća osoba? Pa, nekako sam se nadovezala na ovo sve što su one napisale. Uh-huh. I koja je moja sad, ne znam, nekakva da li želja, da li uh-huh. u budućnosti šta bi si mogla sad, recimo, preko ljeta vezano uz more. Zato sam... Evo, hvala lijepo. Dakle, taj koji mali jednostavni proces. Ja zapravo uzimam jednu rečenicu, razmišljam o ovome do sebe, onda ovaj treći razmišlja, mora razmišljati i ovome prvome i ovome drugome. I da bi zapravo napravio nešto, nadodao zapravo nešto treće. I to malo tkanje je, samo ovo malo tkanje nas povezuje. To je takva jedna snažna povezanost. Ja uvažavam tebe i onda ja zapravo se nadovezujem. To je kao lanac života. Baka, mama, unuka. Dakle, to je onaj DNK lanac, ono što mi činimo kroz poeziju zapravo i kroz ovakve male vježbice mi se povezujemo. I sad možete zamisliti recimo što se vama događa u pisanju. Sad, dakle, uzmem običan primjer pisanja nekog teksta. Recimo, ako želite zapisati neke svoje memoare ili želite zapisati neke svoje misli ili osjećaje, recimo, povezane uz svoje djedove i bake. Ne znam, jeste li kad takve stvari radili, istraživate svoje odnose. Ja sam nedavno pisala, zapravo nisam se mogla, jer možda će vam to biti zanimljivo, također uz terapijski dijelove, nisam se mogla riješiti nekih stvari. Iako su me zapravo opterećivale te stvari koje ne mogu nigdje odložiti. Znači, to su bile jedne Ray-Ban naočale, manje nego što su meni potrebne, koje su ostale iz jedne veze. Onda je tu bio neki lijepi korzet kojeg sam bila dobila na poklon, isto tako iz jedne veze. Onda je tu bila jedna mala torbica koju mi je ostavila zapravo nehtijući jedna moja prijateljica s kojom više nisam povezana. To prijateljstvo je prestalo, ali ta njezina torbica je jako važna njoj biografski zato što s njom odlazila na svoj prijemni u Zagreb. To je jedna vrlo, vrlo malena torbica novčanik i ona ima cijelu svoju priču. I tu je još bilo nekoliko ovako intimnih stvari. To one su meni stajale, ja sam ih stalno prebacivala s jednog kuta. Znate već tu priču, tako, pa neću ih baciti, pa nek stoje tu, pa ih gledaš, pa se sjetiš nekog detalja. I u jednom trenutku meni je to bilo previše. Ja sam rekla, ja se nekako tih stvari, ne da se moram riješiti, nego me previše to emocionalno vezuje uz prošlost, a ne mogu ih se riješiti. Onda sam pomislila, pa zašto ne bih napisala priču o njima? Zašto ne bih napisala priču o njima? Tako ću ih pretvoriti u priču, a zapravo fizička stvar onako nije bitna. Bitna je priča koja stoji iza njih. I tu je bila jedna bakina vezana haljina. Moja baka je ručno radila tu haljinu, znači nije imala mašinu u to vrijeme, krojila je sama je ručno porubila, izvezla je krasne nekakve detalje. Ali ja tu haljinu nikad ne nosim. Znači, to je haljina koju ja stalno samo prebacujem s jednog kraja, pa je stavim ovdje, pa lijepa mi je, ja bi je obukla, pa vidim da to nije moj stil i tako dalje. Ja sam mislim, ma idem ja napisati priču, bakina vezena haljina. I dok sam pisala o bakinoj vezenoj haljini, tu je krenulo izranjati, naravno, stotinu drugih različitih stvari. Bakinih priča, mog života, maminih osjećaja, tetke moje osjećaja njezinog života. Znači, priča o bakinoj vezenoj haljini je zapravo bila fokus ili samo točka iz koje je rasla priča naše ove ženske, zapravo to je bila naša ženska priča o povezanosti s svojom mamom, sa bakom, pa tu je bilo i ljutnje i sržbe u meni i blagosti i nježnosti i razumijevanja. Znači, to je iz mene izašlo cijelo vrelo emocija, kao što i svakoga od nas izađe kad govorimo o međuljudskim odnosima. Ali ja sam ispisala svoju priču o bakinoj vezanoj haljini, ja sam se oslobodila od tog predmeta
I meni je sad doista svejedno hoće li ona biti tu kao predmet ili neće, jer ona je sad prešla zapravo u neki drugi medij. Ali zapravo nije to bila samo haljina. To je cijela priča o svemu onome što ja znam o svojoj baki i svemu onome što ja znam o sebi u odnosu prema njoj. Evo, tako da je to vrlo interesantno. Kako se mi povezujemo? Evo, krenuli smo od ovih malih nekakvih stvari. Dakle, vi ste razmišljali jedni o drugima, ali niste imali osjećaj da će ispasti ovako nešto lijepo. E, sad me zanima, zašto nismo imali taj osjećaj da će ispast nešto ovako lijepo? Evo, što mislite? Nema nikako konačnog odgovora. Ali ja se isto samo pitam, zašto ni ja nisam imala taj osjećaj, ne da ne vjerujem u vas, nego nekako nisam znala zapravo da će ovako prekrasne, da će poezija nastati. To je prvi korak. Evo, što mislite, zašto nismo imali taj osjećaj da će nastati nešto lijepo? Možda zato što mislite. E. Možda jer se ne poznajemo, no. Pa... Tako je. Prva stvar, ne poznajemo se i sad možda nismo toliko usklađeni da može nastati ovako nešto lijepo. Jer naša ljudska je pretpostavka da mi zapravo nemamo nešto zajedničko s ovim drugim. Ali mi imamo toliko zajedničko s drugima, toliko puno zajedničkoga što ne treba nam ni govoriti. Mi smo već povezani sa drugim čovjekom. Ne samo da smo, bukvalno kažem, ista vrsta, znači da smo ljudi, nego mi imamo puno zajedničkih tema kao ljudi. Puno, puno zajedničkoga sa svakim živim čovjekom, pa i sa svakim živim bićem na ovoj planeti. Samo što pretpostavljamo, eto, možda nismo usklađeni jer se ne poznajemo dobro. Meni je, recimo, palo na pamet kratko je vrijeme. Možda bi da imamo duže vremena i tako dalje mogli nastati nešto. Recite. Ja sam baš mislila da će biti ovako dobro. A baš mi je drago. Ja smo svi došli i sada nas interesira riječ. Je, je. Vi pogotovo imate nešto zajedničko. Pa je jedan napisao pištolj, drugi trešnje. Točno, točno. Vi ste skupina ljudi koja već ima zajedničko nešto. Je, je. Stalno tako lijepo. Zato sam se i odlučila. Da, da iz mudrog kuta gledate. Ali vlasta, mi možemo stvarno ovo prepisati i ovo. Da. Da, evo, vi ste pretpostavljali, doista to se da, doista i smo se tako našli, je, vi ste naravno skupina ljudi koja je vrlo već samim time povezana što se bavi ovakvim stvarima i što vas zanimaju ovakve stvari. Ali evo, imali smo neko kratko vrijeme, možda je neko pomislio nismo povezani, a otkrili smo zapravo da smo povezani i tako dalje. Što mislite, što je, kako su od svega ovoga, od ovih jednostavnih stvari ispale ovakve metafore? Evo, vratimo se na karotidu. To je isto nešto izuzetno važno kod terapije, kad govorimo o terapijskom pisanju. Karotida je nevidljiva, ali vidljivo utječe. Ima li neko da ne znaš što je karotida? Mislim, ako znate, što bi značilo u prenesenom značenju? Karotida je nevidljiva, ali vidljivo utječe. Evo, što vam pada na pamet? Čisto onako da prođemo kroz tu metaforu. Karotida je nevidljiva, ali vidljivo utječe. Što vam pada na pamet? Koje je preneseno značenje? Ono, ko na satu hrvatskog jezika i književnosti. Meni puno pada misao. Ajmo. Što? Pa ne moramo vidjeti uvijek nešto, aha, onda bitno utječe na naš život, recimo. A, na primjer, ne moramo vidjeti nešto što bitno utječe na naš život, ali ono je tu i postoji. Ima li još neko možda nekakvu ideju? S čim je karotida povezana? Ja sam shvatila kao kanal. Sa srcem. Sa srcem je povezana. Dakle, znači, glavni kanal koji vodi do srca. Kako ste vi to shvatili onda? Da, upravo to. Kao da to može biti metafora slušanja, svega, komunikacije. Slušanja, komunikacije. I vi se zapravo iz ove jednostavne stvari koje je nastala možete to prenijeti u sva područja svog života. To malo čudo kad ti izdvojiš nešto iz svog života, staviš na papir i to postaje metafora. E, kako? Znači, sve su ovo metafore. Pa ovaj šareni leptir isto. Isto je metafora. Pa trešnja koja je pala. Pazite, trešnja je pala. Znači, ta obična rečenica izgovorena u vašem vrtu i napisana na papiru nije ista stvar. Ako ja kažem nekome trešnja je pala u vrtu,
odmah će neko pomisliti na nešto funkcionalno. E, idem ubrati trešnju, odnosno idem je pokupiti, idem napraviti nešto s trešnjom. Ali trešnja na papiru nije isto što i trešnja u vrtu. Ona je sad ovdje zadobila neko potpuno drugo značenje. Znači, trešnja je pala ili šareni leptir je sletio na moje rame. Što se dogodi? Evo, što mislite što se dogodi? Zašto trešnja, opala trešnja u travu nije ista kao trešnja u vrtu? Kako to riječi zadobiju to neko čudesno, magično značenje na papiru? Što vam pada na pamet? Evo, što se dogodi? Mislim, ja ne znam, da se razumijemo, ne znam ni ja točan odgovor, ali što mislite? To je to čudo. To je to čudo terapijskog. Zašto je pisanje terapija zapravo? Ako mu se prepustimo. Što mislite, zašto se, što se sad dogodilo? Zašto opala trešnja u travi? Evo, ponovo ću pročitati. U travu pala slatka trešnja, crvena kao krv i slatka kao ljubav. I mi sad osjećamo da je tu nešto više od trešnje. Meni vaša interpretacija je da mi je ovakvu pjesmu. Dobro. A znači način kako neko pročita, je li tako, apsolutno, onda tu ima i nekog ritma, je li tako, opala trešnja u travi, u travu pala slatka trešnja, nešto se ponavlja. Znači mi zapravo na papiru organiziramo riječi. Mi ih organiziramo, mi im dajemo neko posebno značenje načinom kako ih izgovaramo, kako o njima mislimo, kako smo ih postavili u odnose jedni prema drugima. I tu zapravo nastaje poezija, ali ovo sve što je nastalo je poezija. Riječi se onda odljepljuju od ove stvarnosti i prelaze u neku drugu stvarnost. E, sad, naravno da ono što je najljepši dio terapijskog pisanja je stjecanje povjerenja u to što mi radimo. Stjecanje povjerenja u taj trenutak da će sve ono što ja zapravo stavim na papir imati nekog smisla. To je jedan trenutak povjerenja. Ja sam dugo, dugo se borila s tim trenutkom nepovjerenja. Onda sam otišla na jedan tromjesečni, pa nije tečaj, ali zapravo radionica kreativnog pisanja. Možda ste čuli za psihologicu Tomicu Ščavinu. Ona inače se bavi kreativnim i terapijskim pisanjem. Nije da je sad reklamira u smislu, a zašto je ne bi ženu reklamirala ako vas to zanima. Dakle, psihologica je, ali istovremeno je i spisateljica. Prekrasno piše, piše romane, piše pjesme, piše novele. I članica je Društva hrvatskih književnika, ali se bavi terapijskim pisanjem. I na tom tečaju zapravo smo svaki dan imali zadatak napisati nešto, bilo što, sasvim svejedno, nismo to drugima čitali, ali na samom susretu smo pisali recimo 15 minuta. Dobili bismo temu i pisali smo 15 minuta i nakon 15 minuta je bilo gotovo. To što se meni događalo u tih 15 minuta ne mogu niti opisati. Dakle, odjedanput ti se otvori taj kanal i ti u tu 15 minuta moraš nešto napisati. Moraš, jednostavno, to je zadatak. Napišeš nešto pod tim nekim pritiskom i nakon toga čitamo to jedni drugima. I mi se ne možemo načuditi što je to nastalo u tih 15 minuta. Kako dobro, ajme, kako super, pa ovo je cijela priča. Kako si uspjela to napisati u 15 minuta? Zapravo, pod tim pritiskom se ti oslobađaš. Jer onda ne razmišljaš, nemaš dovoljno vremena, imaš li sutra ili preko sutra, nego tad, sad ili nikad. Pitanje života ili smrti. Znači, to moraš sada napraviti. To je ono što često književnici kažu zapravo da je pisanje neka vrsta, odnosno ta potreba, neka vrsta pritiska kojeg se oslobađaju kroz taj kanal pišući. Pritisak. Ne mora pritisak biti nužno loš. Dakle, ti si pun nekakvih ideja, onda to zapravo negdje kanaliziraš. Dakle, željela sam reći zapravo, mene je mučilo to što ću napisati. Nisam imala povjerenja u taj trenutak. Nisam doista mislila da imam što specijalno za reći. Imam osjećaj da mogu nešto reći, ali kroz pisanje nisam mislila da imam toliko toga za reći. Onda mi je taj pritisak i ta mala vježbica mi je stvorila zapravo jednu vrstu povjerenja. Jer u tih 15 minuta su toliko prekrasnih je stvari nastalo, toliko iz mene nekih lijepih stvari je izašlo, da sam ja sama sebe u čudu gledala. Ja nisam mogla sebe zapravo prepoznati, niti sam vjerovala da sam ja tako nešto u sebi imala. Znači, to je jedna vrsta prepuštanja, jedna vrsta povjerenja
da je ono što se u tebi nalazi doista smisleno i onda kad to staviš na papir, doista zadobiva drugi smisao. Onda trešnja više nije samo trešnja, nego postaje zapravo trešnja u mislima, a sad ta trešnja stvarno ima svoje dimenzije vrlo različite. Sad svi smo to doživjeli na svoj način. Onda leptir nije samo leptir, nego leptir koji je sletio na moje rame može opet imati nekakvu svoju priču itd. itd. Evo, zato mislim da je lijepo da ste osjetili da se riječi transformiraju iz stvarnosti koju živimo u neku novu stvarnost. Pisanjem zapravo daje jednu novu dimenziju. Evo, i to djeluje terapijski, to djeluje iscijeliteljski. Zašto to djeluje iscijeliteljski? Zašto je uopće samo ovaj moment stvaranja ljepote transformirajući, iscijeliteljski? Zašto čovjek kad stvori nešto lijepo doživi nešto lijepo u sebi? Evo, ja vas pitam. Zašto mi uživamo u tome da stvorimo nešto lijepo? I svi smo ponosni na nešto lijepo. I svi, i djeca se isto vesele kad napišu nešto lijepo. I mi se veselimo, evo, ako smo mi to lijepo napisali. Zašto osjetimo ponos kad smo stvorili ovako nešto lijepo? Jer smo potvrdili sebe. Kako možete nam objasniti što to znači? Kako smo potvrdili sebe? Ja isto osjećam da je to istinito, da smo mi sebe na neki način potvrdili. Ako želite nadopuniti ovu misao, imate li isto tako osjećaj da ste sebe nekako potvrdili kroz ovo što ste napisali? Mislim, nećete dobiti ocjenu, je li tako? Ovo bi sve bile petice za grupni rad, ali nećete dobiti ocjenu, ali smo ipak sebe nekako potvrdili. Sebe potvrdili, ali i onda ta reakcija drugih ljudi na to naše napisano, nas na neki način zapravo usrećuje, jer vidimo da to i drugima se kao svidjelo. Tako je, zapravo i drugi su osjetili to i svi su, ajme kako je ovo lijepo, a onda ovaj sljedeći, pa možda moje nije tako dobro, i onda on pročita i osjetiš i da je to isto lijepo, vidiš kako je prekrasno i ovo, i kako je ovo, i kako je ovo. I zapravo onda ti izađeš iz ove prostorije, kao što djeca izađu iz razreda, s nekim tako dobrim osjećajem da si bio na nekom mjestu gdje se događalo cijelo vrijeme nešto lijepo. I gdje su zapravo neki ljudi s kojima imaš nešto zajedničko, možda ti do kraja nije potpuno jasno kako si sad s tom osobom koju uopće ne poznaš imao nešto zajedničko. A možete misliti, recimo, adolescente, jedan je punker, drugi je, ne znam, rocker, treći sluša narodnjake i njih trojica vide u tom trenutku da imaju nešto zajedničko. Oni su pravo čudo jedni drugim u tom trenutku, zato što su osjetili da imaju nešto unutar sebe zajedničko. Da ne treba čak ni puno da bi se oni povezali. A toga ne bi bilo da nije pisanja. Jer govor se dosta može rasplinuti. Kad govorimo, zapravo zauzimamo stavove, govorimo o vrijednostima, govorimo o nekim stajalištima i tako dalje, što nas najčešće razdvaja. Da mi sada uđemo recimo u politiku, ovdje bi se vjerojatno stvorilo nekoliko skupina, je li tako? Zato što je govor u mentalnom, u prostoru mentalnoga. Ja moram organizirati govor u prostoru mentalnoga. Ja moram imati jasan stav, jasnu ideju, jasnu misao kako bi to negdje išlo. Govor je kao strijela. On je fokusiran i ide prema nekom cilju. A poezija koja nastaje ili uopće terapijsko pisanje nije tako fokusirana. Ono samo izvlači iz nas neke dijelove naše osobnosti i stavlja ih na papir. I onda to zapravo nema veze, možda čudno zvuči, ali nema veze s mozgom. Nema veze sa mentalnim. Ima veze sa osjetilnim dijelovima našega bića. Naravno, ja ću vas pustiti da mi postavljate pitanja, ali u kakvoj su poziciji osjetila danas? Evo, jedno važno pitanje za razumijevanje i važnosti terapijskog pisanja, uopće terapije u suvremenom svijetu, a osobito terapijskog pisanja. Kako su poziciji osjetila, naše osjetila, imamo ih pet, jel tako, vid, sluh, dodir, šta ono, njuh, okus, tako je. U kakvom su oni poziciji danas? Evo, koje je ono dominantno, koja su manje potrebna u suvremenom svijetu? U kakvoj su poziciji osjetila? Kako vi osjećate poziciju svojih osjetila u suvremenom svijetu? Ovo je užasno važno za terapijsko pisanje. Objasnit ću i zašto. Odgovor na ovo pitanje. Kako su pozicije? Evo, kako vi osjećate svoja osjetila? Ja osjećam da su napadnuta.
bombardira. Ono, svaki dan osjećam, moram se neprestano braniti. Znači, buka na svakom koraku. Ovo je blažena tišina. Ja već kad sam izlazila iz Zagreba, ono, osmijeh na lice, nebo tamo, lijepo, vozač lagano vozi. Neka lagana muzika, ja sam se sva rastopila. Znači, ono, nema više buke, uđem tamo, djeca skaču, trube, svi, mislim, užas. Ono, ja se cijelo vrijeme ljudi branim. Branim se, odem u Maksimir, tamo sjedim među stablima, branim, moja osjetila se brane. Osobito osjetilo sluha, jako puno buke. Osjetilo njuha također, jako puno, ono, tramvaji, užasno puno ljudi i tako dalje. Ne mogu izolirati niti jedan miris vida, da ne govorim, ono, reklame na svakom koraku, bombardiraju me, ono, gola tijela od svukuda. Znači, kaos. Osjetilo dodira potpuno zaboravljeno. Ono, ne smiješ nikog više dotaknuti. Kad učenika zagrliš, moraš ono pažljivo se utaljenosti da slučajno ne bi rekao neko da ga ne znam što. Znači, to osjetilo ono vapi. Ono. Ja imam psa doma, ja nju izgnjavim, izmazim je. Hvala Bogu da imam tu životinjicu. Jer moje osjetilo dodira zapravo bi užasno patilo. Mi gotovo ništa ne dodirujemo. Djeca najčešće dodiruju zaslone mobitela. Jel tako? To im je dnevno najprisniji dodir koji imaju sa svijetom je dodir sa tim metalom, odnosno sa plastikom. I ostao nam je okus. Okus je nešto o čemu se jako puno priča, jel tako? Jako se puno priča. Pričamo o hrani, svugdje pričamo da, a zapravo, evo, sve nam oduzima vrijeme da u tome baš ono u potpunosti uživam. Naravno, možemo ako smo u mirovini i tako pa se opustimo, ali svugdje nešto trčimo pa nemaš i vremena. A sva su ta zapravo osjetila povezana u nama. Ovaj svijet ih cijepka, aha, sad ti treba jedno, sad ti treba drugo, sad ti treba treće, a ona također vape za tom integracijom u nama. I ti trenuci integracije svih naših osjetila su najljepši trenuci naših života. Recimo, ja jako volim sjediti s ljudima koje volim za istim stolom. Volim pjevati s njima, volim pojesti nešto, volim nešto fino popiti, ono, nasmijati se, pričati priče, pa pričati priče o nekim prošlim vremenima. Aj, sjećaš se ti kako je to bilo? Ajme, ona neka ona prštava iskra, neko ono iskričavo veselje. I zapravo osjećam ono kad mogu prijatelja ili prijateljicu zagrliti slobodno, kad se ne moram ustezati i misliti što netko drugi misli, onda kod mene i moj dodir i vid, sve što vidim ispred mene je lijepo i što volim, sve što dotaknem je lijepo i ono što volim, sve što stavim u usta volim zato što sam s tim ljudima. Znači, ti trenuci te integriranosti osjetila su zapravo trenuci kad se mi najjače povezujemo sami sa sobom. Mi smo tu zapravo najljepše povezani sami sa sobom jer se ničega u sebi ne bojimo. Nemamo straha od dodirnuti drugoga, nemamo straha od toga što će netko misliti, što će netko reći i tako dalje, jer se tu osjećamo dobro prihvaćenima. E to je to. I zapravo pred papirom, kad smo pred papirom, kao pred samim sobom u takvim trenucima, onda to djeluje terapijski. Drugim riječima, ako pišete, pišite slobodno. Naravno, postoje razne vježbe. Evo, pitali ste me, gospođa me pitala što je zapravo to terapijsko pisanje. Ono je i tehnika. Postoje vježbe. Mi stanemo i blokiramo se, ali postoje vježbe, postoje različite tehnike koje nas mogu otvoriti za takvu vrstu pisanja. Gdje mi zapravo pišemo, ne znam, upravo to recimo, razgovaramo s dijelovima sebe. Bilo bi čudno da to kažemo nekome od susjeda da pišem pismo o svom trbuhu, s kojim ono cijeli život kao nešto imam neku bitku. Ali mi je to pisanje lijepo razriješilo šta se događa sa mnom i sa mojim stomakom, pa sam ja postala malo drugačija prema njemu. Dakle, ali u pisanju se doista možemo tako postaviti. Možemo se prepustiti tome da razgovaramo i komuniciramo sa svim i svačim. Sa onim što je konfliktno u nama, sa onim što je lijepo u nama. Možemo pisati, recimo, jako zgodna vježba koju želim probati, je, na primjer, pisanje iz perspektive kako nas vidi osoba s kojom smo u konfliktu. Zamislite to, morate se postaviti u poziciju te osobe i pisati o sebi
onako kako misliš da te ta osoba vidi. I koliko ti to otkrije zapravo, kakvu ti perspektivu otvori na tu osobu i koliko spoznaš o samome sebi. Zapravo, kako ti vidiš drugoga, jer su odnosi uvijek nešto uzajamno. Tako da, ako želite terapijski pisati, zapravo svako je pisanje terapija, a osobito ako je strukturirano, ako imate jasan cilj zašto to želite, ako želite sebe bolje upoznati, onda možete se upoznati malo i s ovakvim tipovima vježbi, ali važno je otvoriti se prema tome, prepustiti se i pisati. Da zatvorim samo sa ovom pričom, sa Tomicom, u jednom trenutku, kad sam ja rekla, mene brine uvijek to koji će biti konačan proizvod. Zato što sam tako odgajana, jednostavno, taj perfekcionizam, uvijek mora biti sve savršeno, sve super. Ona rekla, gle Ivana, to je proces, ne mora ništa ispasti iz toga, možeš raditi čiste skice. Padne ti nešto na pamet, sjedi, zapiši skicu nečega, opiši neku osobu koja ti je zanimljiva u prolazu. Neko ti je zanimljiv i maštaš o tom čovjeku, ono, piši o tim svojim maštanjima. Ja često odlazim u jedan kafić u mom kvartu i recimo ima jedan mlađi muškarac koji mi nije privlačan kao osoba, ali je zanimljivo to što on radi. Recimo, on dolazi u taj kafić isto kao ja i uvijek rješava križaljke. To je njemu neka vrsta njegove meditacije. I sad jedan mladi muškarac dolazi u jedan kafić, rješava križaljke. Ja se mislim, pa ovo je skroz zanimljiva stvar. I ja cijelo vrijeme prolazim pored njega, ja sa svojim psom dođem, ja isto nešto svoje radim i mi se pozdravimo onako u prolazu i misli se, pa čekaj, nije li ovo sjajna tema za maštanje? Sjajna tema za pisanje. Nije bitno ko je ta osoba, bitno je što u meni pobuđuje. I ja sam lijepo sjela i napisala sam cijelu nekakvu svoju priču o tom dečku, mladiću. Nema veze, je li to istina? Neću sad dolaziti to provjeravati kod njega. Ali ispala je sjajna nekakva skica lika. I onda je Tomica rekla, da, i tako će ti nastati skice likova. U jednom trenutku ti možeš uzeti lijepo ovog lika, onog lika, nekog trećeg lika i napisati nešto svoje. Napisati roman. Ako to želiš. Ako ne želiš, sve može ostati u skicama. To rade i slikari, to rade i glazbenici, rade male skice zapravo onoga iz čega bi nešto moglo nastati. U tom trenutku u meni se nešto jednostavno oslobodilo. Pa stvarno nije bitno što će nastati. Nije uopće bitan konačan proizvod. Bitan je taj proces. Bitno je to da ja uživam u tome, da ja steknem naviku tog pisanja, da steknem povjerenje da je to zapravo u mom životu važno. Da je važno to o čemu ja razmišljam, to što projiciram u druge ljude, to o čemu maštam. Ne mora se pola toga ostvariti, ma ne mora se ništa ostvariti, ali je važno to što se događa u meni. I to ja samo kroz pisanje, barem ja koja imam potrebu za tim, kroz pisanje mogu iskazati. Mogu i kroz glazbu, ali kroz glazbu ne mogu stvoriti recimo skice likova. A kroz pisanje mogu, kroz slikanje mogu. Znači mi svi biramo medije koji su nam bliski. Drugim riječima, ako pisanje shvatimo kao proces u kojem mi uživamo stvarajući zapravo, maštajući na osnovu onoga što vidimo u ovome svijetu, onda ono djeluje terapijski. I mi, da se vratimo na početak, jer zapravo priču prevodimo kraju, barem u ovom trenutku, ponovo ćemo se susresti, možda već sljedeće godine, hvala vlasti koja nas je okupila, hvala ti vlasta. I moramo uvijek fokusirati tu energiju na nešto. A pisanje nam zapravo daje mogućnost da mi saberemo, evo kažem da se vratimo na početak priče, da vidimo što je bitno, što je nebitno u ovom sadašnjem trenutku. I da steknemo povjerenje u to što je bitno, a što je nebitno u sadašnjem trenutku. To nam pisanje čini. Dakle, ako se nađemo u nekoj nedoumici, zaista je dobro to staviti na papir jer nam daje i mogućnost da napravimo neki odmak od onoga što nas muči. To možemo ostaviti, pročitati za 3 dana, 5 dana, 10 dana, možda nikad više, ali ako ponovo pogledamo u to sasvim drugim očima ćemo vidjeti svoj problem. Mi se od njega odvajamo, ako je problem, ako je nešto lijepo i to lijepo ćemo sagledati iz druge perspektive. Evo, u svakom slučaju pisanje i čitanje, osobito ako je povezano jedno s drugim, je
može terapijski djelovati. Ako, kako ste rekli, sad ste osjećate se lakše kad ste sebi dali za pravo da ne morate od korica do korica. Doista je važno, kao i sa svim u životu, dati sebi pravo da uzmeš ono što ti je potrebno. Da ne moraš ni ljude spoznavati od korica do korica, da ne moraš ni knjige čitati od korica do korica i da u tome doista nema ništa loše. Ako imate samo jedan ulomak iz teksta koji je lijep, pa ga stalno proživljavate, to vam može doslovno uljepšati život dugi niz godina. E pa hvala vam lijepo. Evo, hvala vam najljepše svima što ste došli, što ste bili tu. Nadam se ponovnom susretu.